srdačnom dočeku, pa nema boljeg načina početi dan nego ovako s mladošću, s veseljem, optimizmom i naravno ovim prekrasnim osjećajima zajedništva kojeg osjećam da nas povezuje na ovim prostorima kako Hrvatske, tako i Bosne i Hercegovine, jer hrvatski narod je jedan narod, jedno biće, a mi u Hrvatskoj imamo posebnu, ne samo dužnost, ne samo moralnu obvezu, ne samo ustavno određenje, već i želju i snažan poriv pomoći vama u Bosni i Hercegovini, pomoći Hrvatima, da u potpunosti ostvarite sva svoja prava kao jednakopravni konstitutivni narod ove divne zemlje i da stvorite preduvjete da ova naša mladost ovdje ostane u Mostaru, na prostoru Bosne i Hercegovine, a ne da nam odlazi u neke druge krajeve svijeta, kao što to nažalost odlaze mladi iz Republike Hrvatske.